U hidroelektrani izbio požar u tunelu na dubini od 200 do 300 metara od površine. U trenutku izbijanja požara u tunelu je bilo 9 ljudi. Radovi na Pelješkom mostu i pristupnim cestama teku prema planu. Đir Lapadom s Antom Biočinom. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite vijesti Libertas televizije. Dramatično je jutros bilo u Platu, gdje je izbio požar u hidroelektrani. Više vam donosimo kroz temu dana. Naša Marijana Matulović je bila na terenu, pa vam i na početku vijesti donosimo kraći dio. Dakle, mogu potvrditi da oko 14 sati javna vatrogasna postrojba, odnosno njeni ronioci koji su ušli u odvodni kanal koji spaja more sa srcem hidrocentrale, pronašli jedno, nažalost, jedno beživotno muško tijelo koje je izvučeno na površinu, a očevidno će se utvrditi identitet. Postrojba i dalje traga za ostalom dvojicom koji još nisu pronađeni. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković je uoči vladine sjednice izjavio kako radovi na Pelješkom mostu, ali i svim pristupnim cestama, teku prema planu. Na gradilištu Komarni danas je bio i naš Nikša Grljević. Danas su se predstavnici lokalnih vlasti, ali i medija, mogli uvjeriti kako teku radovi na izgradnji Pelješkog mosta. Prvi čovjek županije obišao je gradilište. Ovdje smo pozvani na zabijanje prvog pilota. To je na neki način fizički početak podmorskih radova. Zadovoljni smo naravno da smo došli u tu fazu. Izvođač i ovim potvrđuje kvalitetu koju ima, kompetencije. Bili smo na brodu, brod doista djeluje impozantno, golem je sa svim tehničkim detaljima koje trebaju za ovaj posao. Dinamika izvođenja predradova i radova daje za vjerovati kako će most biti gotov u roku. To nas sve uvjerava da će izvođač doista dovršiti radove i u roku i u skladu s ugovorom koji je potpisao s Hrvatskim cestama. Što bi pak značilo da bi u iduće 3 godine krajnji jug trebao biti spojen s ostatkom domovine. No, ne radi se samo na mostu, u planu su i ostale ceste. Da, sve bi trebalo biti gotovo 2022. Natječaj za pristupne ceste je već okončan. Mislim da još nije izabran izvoditelj radova. Očekujemo vrlo skoro i treći natječaj, to je takozvana obilaznica Stona, kako je zovemo, dio od Brijeste, od Šparagovića do Zatondola, također vrlo bitan za cijeli ovaj projekt. No, sve zajedno treba biti gotovo do 22. jer je sve financirano europskim sredstvima sa 85% i mora biti završeno u ovoj financijskoj perspektivi. Naravno, nije ovaj projekt bitan samo kopnu i Pelješcu. Da, to nije samo korist Pelješcu, to je korist Korčuli, Mljetu, Lastovu, ali i cijelom i južnom dijelu županije, ali i cijeloj županiji. A mislim da je apsolutno korist i cijeloj Hrvatskoj zbog toga što je to ključni projekt geostrateški ove zemlje da poveže dva odvojena dijela teritorija u jednu cjelinu. Ipak ne smije se zaboraviti ni kopno. Autocesta trebala bi biti žila kucavica krajnjeg juga. Nama je nakon toga vrlo važno i na tome ćemo ustrajati i povezivanje autocestom od Osojnika do čvorišta Metković, jer most povezuje, spaja, prevažan je, ali nije dovoljan. I autocesta, brza cesta od zračne luke do Dubrovnika, odnosno do Osojnika, i nastavak Pelješke ceste od Brijeste do Perne sa zaobilaznicom Orebića je onaj fokus koji ćemo imati u narednom razdoblju, a govorit ćemo o tome već i na sjednici vlade koja će biti koncem mjeseca zapravo 1. veljače u Dubrovniku. A stav prvog čovjeka županije je jasan. Cesta mora ići kroz RH. Apsolutno, to smatramo imperativom. Moramo se povezivati mi preko svog teritorija. Potpuno je besmislica da se razmišlja o povezivanju hrvatskog teritorija preko teritorija druge države, bez obzira što je ta država nama susjed, prijateljska itd. Grdosija od stroja na domak Komarne ima svoju funkciju i ulogu. Danas konkretno radimo prvo pobijanje testnog pilota na poziciji stupnog mjesta broj 4. Svrha tog posla je da izvođač dokaže
svoju tehnologiju, kvalitetu s kojom mi očekujemo da se postigne tražena, projektom tražena kvaliteta izvođenja radova na temeljenju. I to je jedna stvar, a druga stvar da time vidimo kakva je dinamika izvođenja tih radova i koliko je to u skladu sa njihovim dinamičkim planom. Da li će tu trebati nekakve preinake ili je njihov planirani dinamički plan zadovoljavajući s obzirom na opremu s kojom raspolažu. To ćemo znati danas nakon završetka pobijanja prvog pilota. Dobro, jeste za sada zadovoljni odabirom izvođača i dosadašnjim tijekom onoga što su napravili? Svakako da smo zadovoljni, naročito smo zadovoljni sa brzinom i kvalitetom izvedbe pilota koji se proizvode u tvornicama u Kini. Upravo je na putu brod sa 26 pilota, oko 16. bi treba doći tu, a trenutno se u Kini upravo obavlja ukrcaj novih 20 pilota, dakle zadovoljni smo i sa dinamikom i sa kvalitetom izvođenja radova. Naravno, nameće se pitanje jesu li se ovi piloti mogli proizvesti u Republici Hrvatskoj. U Hrvatskoj sigurno ne. A da li se moglo negdje drugdje u Europi, to bi trebalo pitati izvođača zašto je izabra baš svoje tvornice u Kini i tako dugi transport. Ali bez obzira na to, bitno je da sav taj materijal dođe na vrijeme u planiranim rokovima. Jedni od onih koji mogu biti zadovoljni ovom investicijom su stanovnici Stona. Pa definitivno se promjene vidu. Svaki dan se koji je tu može vidjeti na koji način se radi pristupom i radovima i misle su ljudi zadovoljni na ovom prostoru. Ako što se tiče same obilaznice Stona kao takve, ona će po meni naprijediti kvalitetu života Stona ljudi, jer je dosta kvalitetno riješeno pristupna cesta Stona, znači pristup dio na propratnom i dio zamosne. Tako da je Ston u biti udaljen od brze ceste niti 3 km. Nakon prvog probijanja tla, upriličen je svečani vatromet, a gradilište je nastavilo funkcionirati normalnim ritmom bez novinara. Hrvatska liječnička komora od javnosti taji imena liječnika kod kojih su pronađeni propusti u slučaju smrti dječaka Gabriela Bebića iz Metkovića. No Indeks doznaje da komora najviše tereti liječnicu Kseniju Kaleb, pedijatricu Doma zdravlja Metković, koja je jedina odmah primila i pregledala dječaka nakon što su ga odbili primiti na hitnoj i u ordinaciji drugog pedijatra, doktora Vladimira Krmeka. Komora ne tereti drugog pedijatra koji nije primio dječaka, niti njegovu medicinsku sestru koja je ocu poručila da imaju gužvu i da ode na hitnu. Komora propust ne vidi niti u stalnom vraćanju dječaka s hitne. Također ne vide ništa sporno što je dijete odvezeno helikopterom na koji se čekalo sat i 20 minuta, a brže bi stigao kolima hitne pomoći. Društvo Crvenog križa Dubrovnik ne miruje, pa je tako u prvih 10 dana nove godine održano već nekoliko akcija darivanja krvi. Riječ je o trećoj ovogodišnjoj akciji dobrovoljnog darivanja krvi koju je organizirao Crveni križ, a ovaj put na akciju su pozvali djelatnike poduzeća Libertas. Međutim, osim njih uvijek smo pozvali sve ljude koji mogu i žele darovati krv da dođu i moramo reći da smo posebno zadovoljni zato što je sve više mladih ljudi koji napune 18 godina da se odluče darivati krv. Evo baš na prvoj akciji ove godine, to je bilo 3. siječnja, došlo nam je 11 novih mladih ljudi, što nas posebno raduje. Za sve koji ne znaju, evo tko sve može dati krv. Dakle, mogu dati svi ljudi koji su zdravi, koji se dobro osjećaju i žele darivati krv u dobi od 18 do 65 godina. Slaven je tako danas dao krv 4. put, a ispričao nam je i kako se odlučio na darivanje. Na utakmici Zvijezda Hajduk u Beogradu, jedan navijač nam je porezan, trebalo je dati krv, tad sam slagao da imam 18, 17 godina, 9 mjeseci. Prvi put sam dao i dalje sam nastavio, to je to. Do 100 puta sam bio svaka 3 mjeseca, s tim bio sam pripadnik 4. gardijske, tad nisam smio davati krv. Znači to imam 5,5 godina pauze, inače svaka 3 mjeseca do sada do 100. S druge strane, Mario je tek napunio 18 godina i ovo mu je prvi put da daje krv. Da, pa odlučio sam se zato što sam napunio 18 godina, pa mogu, a i dobro, čini dobro. Evo, imaš možda poruku za svoje vršnjake, da i njih pozoveš? Pa idite darivat krv, mislim. Šta dugo reći, ne boli ništa i dobro je. Na trećoj ovogodišnjoj akciji darivanja krvi djelatnici Libertasa pokazali su kako je dobro činiti dobro, jer samo jedna doza krvi može spasiti čak 3 ljudska života. Pročelnik Upravnog odjela za izgradnju i upravljanje projektima Srđan Todorovski gostovao je danas u emisiji na dnevnoj bazi. Evo što je zanimljivo, donosi Nikša Grljević.
Dubrovnik se polako pretvara u gradilište, što mnogim stanovnicima ovoga grada predstavlja koliko dobru, toliko i lošu vijest. No, velika većina projekata investicija ima zajednički nazivnik, a to je Srđan Todorovski, koji je u naš studio došao drito iz Vukovarske ulice. No, otkud ga u javnom sektoru? Pa evo, ja sam dobio neku poziv, ponudu, mogu to tako nazvat. Prihvatio sam tako jedan novi izazov. Svidilo mi se, gradonačelnik mi je predstavio velike projekte kojima ćemo kasnije pričati. Evo, to sam prihvatio isključivo zbog toga. Nije to bilo nikakvih ni financijskih razloga ni nekih drugih, nego isključivo novi projekti i novi ljudi. Vukovarska je sve samo nelagan projekt koji je dodatno zakompliciran. Prije nego smo počeli kopati, smo imali projekt, ishodovali smo građevinsku dozvolu i krenuli smo sa radovima. Naravno da projekt nikad ne može obuhvatiti ono, kad se radi o cesti i infrastrukturi, vrlo je teško to projekt može sve obuhvatiti što ćemo mi unutra naći, tako da nailazili smo na milijun problema postojećih instalacija. Od cijevi vodovodnih, kanalizacijskih, Hrvatske elektroprivrede, HEP-a, T-koma i tako dalje. Kako je moguće da postoje neke instalacije kojih nema u nacrtima? A nisu bile u ovom glavnom projektu ucrtane, poslije smo mi njih označavali, međutim teško je tu uopće ucrtati sve njih. To jednostavno treba ići polako i paziti i moliti Boga. Prva faza, ona do VIP-a je gotova, no nije ni nju bilo lako raditi. A bilo je vrlo teško, kao što znate, mislim, ja znam da dio ljudi ima razumijevanje, dio nema, mislim, ja bi nekad prolazio pa bi se ljutio, ne mogu proći, ali to je, a znam sve. To je jednostavno tako, mi smo takvi, međutim, mora imati razumijevanje, ne možemo biti ljuti kad je poplava i ne možemo biti ljudi kad su radovi, znači moramo nešto izabrati. Smatram da je ovo glavna ulica, da je vrlo bitno da se riješi oborinska odvodnja. Pretrpit ćemo malo ovaj prometni kaos, nazovimo ga, ako ga uopće ima, mislim, bio je onih prvih par dana, naravno, dok se ljudi ne priviknu, ali to kasnije funkcionira, evo. Asfalt je pokrio ono što se radilo. Tako je, rađene su, dakle, prvenstveno radimo oborinsku i fekalnu odvodnju, te obnavljamo i dva čvora vodovodne instalacije. Sama ta oborinska cijev je pri početku bila većeg promjera, kasnije se smanjuje prema gore i paralelno se idu cijevi jedna uz drugu, znači oborinska i fekalna, s time da fekalna cijev ide od zgrade VIP-a, rekao bi, pa prema INI, a oborinska je cijelom dužinom i spajamo se na jednu postojeću cijev koja je već dovedena do zgrade pune pumpe. Vrijedi napomenuti da su i cijevi poprilično široke. Od 1400 pa kasnije ide do nekakvih 800. Je li to dovoljan fi da proguta toliku količinu odvodnja? Ja se nadam da je, dakle, mi radimo po projektu koji je dobio građevinsku dozvolu, a taj projekt su isto radili nekakvi ovlašteni inženjeri, ljudi s fakultetom, iskustvom, pa oni najbolje znaju kako to ide, tu su rađeni proračuni i mi se držimo toga. Po tom projektu je isto napravljen troškovnik koji je ugovoren, koji je išao na javnu nabavu i dobili smo izvođača s kojim radimo. Za ovaj projekt su predviđena sredstva od 4 milijuna kuna, no puno izdašnija cifra je na Montovjerni. Započeli smo školu Montovjernu, to je jedan najveći projekt momentalno. Uz ovu cestu u kojoj smo pričali, svak će reći škola je to super veliki projekt, veselite. Naravno da te veseli, ali i ti mali su isto projekti koji jednako vesele. A djeca su prebačena, to jest bit će raspoređena u ponedjeljak u osnovnu školu Lapad, a ova škola ostaje prazna i rušimo je, nema je više. Kako će to izgledati? Lijepo, to će biti jedan novi projekt, znači gdje ponovo će osigurati jednosmjenska nastava u Lapadskoj školi, pa će se to dio djece iz Lapadske prebaciti vjerovatno na školu Montovjernu, to je opet pitanje za ravnateljicu i opet za našega Điva. Dobit će sportsku dvoranu, blagovaonicu, razrede, knjižnicu, mislim da će biti jedna lijepa škola. Jedna od važnijih tema ove gradske administracije, cesta Most Pobrežje. A evo, trebali bi uskoro započeti sa izgradnjom, dakle, potpisan ugovor sa izvođačem, tu nas još koči ovo izvlaštenje koje je u tijeku, koje obavlja drugi odjel. Ja se nadam da će to biti uskoro riješeno, pa bi s time isto zakrenuli. Što je pak gradu od iznimnog interesa? Dva prometna traka sa dva nogostupa sa svake strane i javna rasvjeta cijelom duljinom. Dužina ceste je nekih 1,7 km od mosta pa gore prema Osvojniku, dakle idemo preko one deponije postojeća i vozimo gore preko prve krivine i još nekih možda 100-200 metara do prvih kuća. Dva puta 3,5 metra traka ili? 2 puta 2,75 mislim. Okay. To je glavni cilj da se gore grad se planira širiti na selo, na Osvojnik, ispričavam se, na Pobrežje, kao što svi znaju. Međutim, s tom samom cestom ćemo i oživiti gore ova gornja sela, Osvojnik, a obzirom da radimo i projekt ceste od Osvojnika do Ljupča, tako bi ujedno napravio i alternativni pravac magistrali. A uskoro, kroz koju godinu bi se započelo sa projektom stanova i zgrada za mlade na samom Pobrežju. Projekata je puno, no vrijeme ne čeka nikoga. Dubrovnik dobiva svoj prvi gradski park za pse, a koji će biti smješten u Mokošici. Investicija je planirana proračunom za 2019. godinu, a odabrana lokacija ukupne površine oko 2270 metara,
te se nalazi na ulazu u naselje između Magistrale i Vinogradarske ulice. Igralište za pse koncipirano je kao ograđena parkovna površina koja će, osim osnovnih elemenata parka, sadržiti i sprave za pse. Ante Biočina iz popularnog benda Lapadske tratinčice s našim je Robertom Žarkom prošetao Lapadom i ispričao dio povijesti ovog dijela grada. Više vama donosimo u emisiji Toponimi koju možete gledati večeras od 20 sati, ali i jedan zanimljivi dio danas u vijestima. Ovaj put u toponimima bolje upoznajemo Lapad, poluotok između Gruškog zaljeva i Otvorenog mora, zapadno od povijesne gradske jezgre. Čini se da je riječ o najužurbanijem i najaktivnijem dijelu grada, a nas je zanimalo kako život tamo izgleda te koje su točno granice Lapada. Ima ti jedna pjesma moga benda Lapadske tratinčice koji su evo prije nekoliko obilježili 40 godina od osnivanja, koju je napisao moj prijatelj Mišo Miljak. Svatko ima svoj zapad, a Dubrovnik Lapad. Pazi, i onda u toj pjesmi kad gledaš riječi, ona puno toga govori o tome Lapadu. Možemo mi svi, da se niko ne uvrijedi, drugi stanovnici, ja volim ovaj grad, kompletan Dubrovnik, sve, ali Lapad je ipak Dubrovniku zapad, a znamo šta je zapad, još od malih nogu, od kad smo se ložili na zapad kao zapad. Počevši još od kad se počelo izgrađivati Dubrovnik, recimo te podatke, dobro znam, Dubrovačka vlastela, sva Dubrovačka vlastela je počela graditi svoje ljetnikovce, svoje vile na području, znači počevši dole u Gruškom zaljevu, ali na Lapadskom dijelu, to je današnja Lapadska obala. Onda idemo dalje, onda te su se ljetnikovci, vile ti bogataša, te Dubrovačke gospode gradili gore po Rašici, pa su se gradili po Medarevu. Znači ipak Lapad je za Dubrovnik, eto ga, svoj zapad i kako još dalje pjesma kaže, onaj pozivni je broj za zapad, dođi u Lapad. Doznali smo i što to Lapad čini gradskim centrom. U Lapadu se ipak nalaze, znači sav turizam, kompletna 90% turizma Dubrovnika okoline u Lapadu. Svi najbolji hoteli su ovdje na ovom Lapadskom poluotoku, znači. Ajmo onda dalje, pa nije bez veze. Evo danas i fakulteti, pomorska škola recimo, što je uvijek bila brend koju sam ja završio, je bila u Lapadu. To jest ja sam evo tu rođen odavde, 100 metara ispod moje kuće, ja sam isto završio pomorsku školu. A znalo se, znači, definiralo se, znači, Lapad i to i pomorskoj školi. Pa danas biskupija je u Lapadu, bolnica je u Lapadu. Sve ove danas vodeće turističke tvrtke su u Lapadu. Pogledaj onda danas ovu apartmanizaciju i sve. Tako da je Lapad je ipak, htjeli mi to priznati ili ne, ili da ja nisam iz Lapada, ja vjerujem da bi isto tako govorio, sam realan čovjek, pogotovo kao pomorac koji je prošao cijeli svijet uzduž i poprijeko, mislim da je ipak Lapad centar nekakav Dubrovnika. Naravno, razgovarali smo i o tome gdje se tko u Lapadu prije kupao. Konkretno na plaži Uvali Lapad, pravi ovi Lapađani ili neđe, nismo se mi u biti nikad mi kupali. Mi smo se vazda recimo kupali sa strane Adriatik ili tamo ili Piplić ili iza po stijenama prema kako su ono doba Goražde zvalo današnji hotel More pa sve do Elite recimo. Ja sam si moje društvo, mi smo se kupali na Eliti, a eto, proplivo sam. Onda, gledam recimo, nije bilo dana ljeti da nije bilo Uvali Lapad, to ne možete zamisliti, ali sigurno to odgovorno tvrdim, po jedno 20 baraka je bilo, ljudi su dolazili, to se družilo, to je vrvilo od domaćih ljudi. Sve ovo i još puno toga o Lapadu možete doznati večeras u 20 sati na programu Libertas televizije ako nam se pridružite u još jednim toponimima. Stigli smo i do teme dana. Dramatično je jutros bilo u Platu gdje je izbio požar u hidroelektrani. Na licu mjesta bila je i naša Marijana Matulović. Požar u hidroelektrani Plat buknuo je jutros u 9 sati i 30 minuta. U trenutku izbijanja požara u strojarnici hidroelektrane bilo je 9 osoba. 6 osoba je spašeno, jedna osoba je izgubila život, a za dvijema se još uvijek traga. Dakle, mogu potvrditi da oko 14 sati javno vatrogasna postrojba, odnosno njeni ronioci koji su ušli u odvodni kanal koji spaja more sa srcem hidrocentrale, pronašli jedno, nažalost, jedno bezživotno muško tijelo koje je izvučeno na površinu, a očevidno će se utvrditi identitet. Postrojba i dalje traga za ostalom dvojicom
koji još nisu pronađeni. Utvrđeno je kako su djelatnici hidroelektrane koristili zaštitnu opremu koja im je dostupna u slučaju nužde, te da su pokušali pobjeći kroz odvodni kanal. Sve je ukazivalo na to, dakle, da su djelatnici vjerojatno pred vatrenom stihijom skinuli dio odjeće i ušli u odvodni kanal, zato su naše, kao što ste primijetili, naša fokus pretraživanja zadnjih par sati je bio upravo taj odvodni kanal. Tri osobe su primile pomoć na licu mjesta, dok su tri osobe upućene na liječenje u opću bolnicu Dubrovnik. To su ljudi koji imaju respiratorne smetnje, obzirom da se nagutali dimna, nema drugih prema svemu sudeći ozljeda. I oni su dobrog općeg stanja. Koji je uzrok požara još nije poznato. Na terenu se i dalje nalaze žurne službe, a do zaključenja ovog priloga još uvijek se tragalo za dvojicom nestalih radnika. Zbog nepoštivanja standarda emisije dizelskih goriva, još je jedna automobilska kuća suočena s milijunskom tužbom. O kojoj je kući riječ, donose vam Poslovne minute. Još jedan automobilski div je u problemima, a zbog emisija dizelskih vozila moraju platiti više od 700 milijuna dolara kako bi riješio tužbe Američkog ministarstva pravosuđa i vlasnika dizel vozila zbog tvrdnje da je koristio nelegalni softver koji je prikrivao stvarne razine štetnih emisija njegovih 104 tisuće dizelskih vozila. Od tog iznosa Fiat Chrysler platit će 311 milijuna dolara američkim i kalifornijskim regulatorima, oko 75 milijuna dolara državama koje istražuju više razine emisija, kao i dodatna sredstva za nadoknadu viška emisija iz starijih dizelskih automobila. Također će platiti 280 milijuna dolara za nagodbu s vlasnicima vozila, rekli su izvori za Reuters. Fiat Chrysler još je suočen s kriminalističkom istragom koju provodi Američko ministarstvo pravosuđa. Zbog radova na dalekovodu sutra će bez struje biti Metohija na Pelješcu od 8 do 15 sati. Premijera novog Jelčićevog filma Sam samcat održat će se sutra s početkom u 20 sati u kinematografima Dubrovnik. Predstavu Ljubavnik možete pogledati u kazalištu Marina Držića na sceni Bursa sutra s početkom u 20 sati. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna u Gružu. Danas je prevladavalo oblačno vrijeme, najviša dnevna temperatura iznosila je 9 stupnjeva. Sutra nas očekuje pretežno sunčano, jaka bura s olujnim udarima slabljeće prema kraju dana. Najniža jutarnja temperatura od minus 1 do 4, a najviša dnevna od 4 do 8. Mokošica, Gruž, Lapad i Župa Dubrovačka 8, Gorica i Gruda 7, Cavtat 6 stupnjeva. Vela Luka i Korčula najtopliji danas 9. Ploče, Lastovo i Mljet 8, Vidi, Metković 7 stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti uglavnom povoljne. Većina ljudi će se osjećati dobro i ne bi trebala imati tegobe uzrokovane vremenom. Ujutro je važna zaštita od hladnoće, osobito za srčane bolesnike i bolesnike s respiratornim bolestima. Kod vrlo osjetljivih ljudi moguće su manje tegobe krajem dana. Po prvi put u 30 godina neće biti domaćina na ovogodišnjoj dodjeli Oscara. Kako su na to reagirale društvene mreže, doznaćete kroz našu rubriku #LibertasTV. Zbog fijaska koji je izazvao skandal s američkim glumcem Kevinom Hartom, Akademija filmskih umjetnosti i znanosti odlučila je da 91. dodjelu Oscara neće voditi nitko. Mjesto jednog glavnog voditelja, kako je to običaj već 30 godina, zamijenit će čak nekoliko prezentera. Odlučio sam ne voditi ovogodišnje Oscare jer ne želim ukrasti fokus talentiranih ljudi kojima je uostalom i namijenjena ova dodjela. Usput, iskreno se ispričavam cijeloj LGBT zajednici zbog svojih bezosjećajnih riječi iz prošlosti, napisao je na društvenim mrežama. Osim glavnog domaćina Oscara, Akademija je uvela još neke promjene. Naime, preuzimanje pojedinih nagrada bit će snimljeno unaprijed pa zatim biti prikazano tijekom blokova reklama. Tako će cijela dodjela trajati točno 3 sata, a iz nje će biti izrezani svi dosadni dijelovi.
I bilo je to sve za večeras u vijestima Libertas televizije. Svakako znajte da su vam naši portali na usluzi 24 sata dnevno. Riječ je o portalu liberoportal.hr te našem live streamu na adresi libertas.tv. Nakon vijesti pogledajte još jedno predstavljanje kandidata za najbolju pjesmu Konavala. Naravno, riječ je o Konoviziji. Večeras vam se predstavlja Dubravka. Svako vam dobro i laka vam noć.